Školski sportski savez Istarske županije i ove godine u Umagu organizirao županijsko prvenstvo u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji djevojčica i dječaka osnovnih škola u sportskoj gimnastici. Najbolji gimnastičari i gimnastičarke istarskih osnovnih škola borili su se za titulu najboljih u višeboju te po spravama. Osnovna škola Marija Jelina iz Umaga tradicionalni je domaćin ove manifestacije, a u toj školi kao profesor radi Dražen Lekšan, ujedno i voditelj ovog gimnastičkog natjecanja. Profesor Lekšan, recite nam koliko ima natjecatelja, koje škole sudjeluju? Pa evo, ovo je već tradicionalno kod nas četvrti, peti županijsko prvenstvo u sportskoj gimnastici, ekipno višeboj. Mi smo domaćini muškog i ženskog dijela. Ove godine ima više ženskih ekipa nego do sada. Četiri su škole: Vazmoslava Gržalja iz Buzeta, Rivalera iz Novigrada, Umag i osnovna škola Marilina Umag i osnovna škola Galileo Galilei iz Umaga. A u muškoj konkurenciji je osnovna škola Marilina iz Umaga. Međutim, novi format ovogodišnji omogućuje većem broju djece da sudjeluje, tako da su se na pojedinačno natjecanje prijavilo još jedno 40-ak djece koji imaju pravo nastupa po spravama pojedinačno. Dakle, svako može na toj spravi osvojiti jednu od prve tri medalja. To je jedan novi format da bi zbog popularizacije sporta inače napravili smo na naš prijedlog ove godine. Ekipno prvenstvo je natjecanje na kojem gimnastičari nastupaju za svoju školsku ekipu. Rezultat koji svaki gimnastičar ostvari u višeboju pretvara se u bodove koje se pribrajaju u ukupnom zbroju bodova ekipe. Discipline u kojima su se natjecali bile su standardne gimnastičke: tlo, ruče, preskok i greda u ženskoj, te tlo, preskok, ruče i preča u muškoj konkurenciji. Prvo mjesto u ekipnoj konkurenciji kod dječaka osvojila je osnovna škola Marije Jeline iz Umaga. Ta je škola bila i najbolja kod djevojčica, ispred osnovne škole Rivarela iz Novigrada, talijanske osnovne škole Galileo Galilei iz Umaga, te buzetske osnovne škole Vazmoslava Gržalje. Dobro, sad možeš pratiti to. Malo nazad. Škola Marija Jelina je osvojila prvo mjesto u ekipnoj ženskoj konkurenciji. Što za vas znači ovaj uspjeh? Kako ste došli do toga? Pa trudom i radom, stalnim trenizima, i bez rada i truda nema uspjeha. Koja je tvoja najomiljenija disciplina? Preskok i trampolin. Većina akrobatika. Vrlo smo sretne, cijela naša grupa, i zadovoljne kako smo prošle, i bilo je jako lijepo učestvovati. Što za tebe znači gimnastika? Sve. Koliko dugo već treniraš i vježbaš? Godinu, dvije. Koja je tvoja najomiljenija sprava i vježba? Meni je najomiljenija sprava tlo, jer tamo nikad ne mogu past. I ima nekih elementa koji ja jako dobro znam raditi. Oh.
Nakon ekipnog, u velikoj školskoj sportskoj dvorani Umagu održano je i prvo pojedinačno natjecanje u muškoj i ženskoj konkurenciji. Kod dječaka najbolje je na tlu bio Marko Mataja Valh iz osnovne škole Galileo Galilei, a kod djevojčica Lana Jurcan iz osnovne škole Marije Iline. U preskoku je najbolji kod dječaka bio Stefano Bazaneze iz osnovne škole Marije Iline, a kod djevojčica Aurora Brozić iz iste škole. Na preći je najbolji kod dječaka bio Filip Novak iz osnovne škole Marije Iline, a kod djevojčica na dvovisinskim ručama učenica iste škole Linda Hubel. Na paralelnim ručama kod dječaka pobjedio Marko Mataja Valh iz škole Galileo Galilei. A kod djevojčica na gredi najbolje je bila ponovno Aurora Brozić iz osnovne škole Marije Iline. Marko Mataja Valo svoje dvije zlatne medalje. Reci mi, malo prokomentiraj taj tvoj veliki uspjeh. Koje su ti najdraže sprave? Moja najdraža sprava je konj i jako sam sretan što sam došao prvi. I za... I ne znam. Koliko dugo već treniraš gimnastiku? 4 godine, sad mi je 4. godina. Želiš se baviti još kasnije malo ozbiljnije s tim? Pa i ne baš. Ne baš. Koji još sport treniraš osim gimnastike? Niti jedan. Ukupno su najuspješniji bili učenici i učenice Umaške osnovne škole Marije Iline, koji su u sastavu gimnastičkog kluba Umag nedavno na državnom prvenstvu B kategorije osvojili 2. mjesto u muškoj i 3. u ženskoj konkurenciji. Ja sam već, mislim, 3. put ovdje kao delegat natjecanja ispred Gimnastičkog saveza. Moram reći da svake godine je natjecanje sve kvalitetnije, što i brojnije. Tako da ove godine stvarno, evo, meni je jako drago da je tako puno djece nastupila na ovom natjecanju. Kvaliteta je na zavidnom jednom nivou, pogotovo za ova školska natjecanja koja se, znači, održavaju u Hrvatskoj. Mislim da će pojedine ekipe koje su ovdje nastupili biti jako dobre i na završnici tog školskog natjecanja, a s druge strane veseli me naravno da je i ove godine po prvi put i pojedinačno po spravama bilo proglašenje rezultata, što znači da su djeca zadovoljna, neki su dobili 2-3 medalje, tako da mislim da je sve zajedno jako uspješno natjecanje bilo. Školski sportski savez Istarske županije i domaćini natjecanja, djelatnici osnovne škole Marije Iline iz Umaga, iskazali su se kao vrlo dobri organizatori ovog županijskog natjecanja, a mali gimnastičari iz Umaga predstavljat će Istru na državnom prvenstvu.